Ajmo ovako, znači tehnički pregled je bio u petak, kao što znate očekujemo pozitivno mišljenje državnog inspektorata, nakon toga bi trebala biti izdana uporabna dozvola i nakon toga se može zatražiti dozvola za rad od ministarstva prometa. To je znači hodogram. Međutim, mi možemo dobiti uporabnu dozvolu, očekujemo da ćemo dobiti uporabnu dozvolu po sadašnjim standardima. Međutim, kao što smo rekli, s obzirom na to da se dio građana žalio na buku, da mi želimo dodatno napraviti dodatne radove kako bi se smanjila buka koja dolazi od strane žičare. Iz te perspektive je raspisana bila javna nabava prije nekoliko mjeseci da se naprave radovi zapravo na kutnoj postaji kojim bi se smanjila buka žičare. Međutim, ta javna nabava je završila samo sa jednom ponudom, a ponuđača koji nije ispunio tehničke uvjete nabave. Međutim, s druge strane, smo odlučili da ipak idemo u to i to na način da će biti potpisan aneks ugovora sa Doppelmayerom kao proizvođačem opreme. Kao što znate, Doppelmayer je vrhunska svjetska firma za žičare, za proizvodnju opreme za žičare i oni će napraviti radove na kutnoj postaji znači u iznosu od 1,7 milijuna kuna plus radove koji nisu bili predmet javne nabave, dodatne radove koji su vezani za stavljanje pijeska u stupove kako bi se dodatno smanjilo vibracije i buka koja je nastala od žičare. Znači, ukupno ti radovi će biti vrijedni oko 1,7 milijuna kuna bez PDV-a i to će biti i to će biti na neki način napravljeno kako bi se dodatno smanjila buka i kako ne bi imali, znači nikog se ne bi narušavala kvaliteta građana, to jest kvaliteta života građana vezano za bilo kakve radi i operaciju žičara. Ono što bi tu trebalo još reći je sljedeće, da znači tih 1,7 milijuna kuna je manje i otprilike 1% same vrijednosti opreme žičare. Znači sama vrijednost opreme žičare koja je kupljena od Doppelmayera je 125 milijuna kuna. A to je, kao što znate, samo dio ukupnih radova žičare koji je 537 milijuna kuna. Znači, ovih 1,7 milijuna kuna dodatnih radova želim staviti u kontekst da je to nešto oko 1% radova koji su ugovoreni već sa Doppelmayerom bili na opremi žičare. Tako da mislim da je vrijedno uložiti 1% još kako bi se smanjila buka koja je nastala u žičare i kako bi se što više išli u susret građanima koji žive pored žičare. S druge strane, drugu temu koju hoću